Pozdrav, evo ga novi tutorial. U ovom tutorialu ću vam pokazati kako da promijenite ikonu neke mape ili nečega čega želite. Evo ja sam našao ovu stranicu gdje ima raznih ikona. Ostavit ću link u opisu videa. Izaberite, nađete gdje hoćete. Naprimjer ja ću ovdje. Možete ovdje birati, vidite kategorije kakve želite ikone. Vamo dole, znači, ja. Vamo gore imate download u koji file hoćete, znači uvijek prvi ico ikon, znači evo skillnuje se, onda idete na mapu koju hoćete, desni klik, svojstva, prilagodi, promijeni ikonu, onda ovdje i gdje vam je ikona spremna, znači u meni je ovdje, nije ova. U redu. Kao što vidite, ikona je promijenuta. To je to u ovom tutorialu. Nadam se da sam vam pomogao. Pozdrav do sljedećeg tutoriala.